Dvije pobjede zaredom protiv Varaždina i Dinama 2, visoko četvrto mjesto nakon 6 kola, bez poraza na domaćem terenu. Sve su to činjenice vezane uz nogometaše Kustošije, zbog kojih je gostovanje potentne momčadi Osijeka 2 na njihovom travnjaku glasilo za jedan od intrigantnijih susreta ovoga kola. Bila je to, međutim, utakmica lišena epiteta, onako tvrda, borbena, ništa više od toga. Ne čudi zato da iz prvih 20 minuta vrijedi izdvojiti svega ovaj slobodan udarac kojim je Hrvoje Plum namučio domaćeg vratara, a pomogla je Greda. No onda u 20. minuti prva prava prilika za Osijek. Štrkalj je u kontri pobjegao Pavkoviću, pa idealno poslužio Josipa Špoljarića. Tko bi rekao da najbolji strelac Osječana ovo može promašiti? Domaćini su se na drugoj strani trudili, ali nije bilo završnice. Dojam je bio da napadaju odvažnije, no da je opasniji Osijek. Prvi konkretni udarac Kustošije bio je ovaj Ljubanovićev pokušaj iz prve na isteku pola sata igre. 5 minuta potom opet je iz Slobodnjaka dobro pucao Plum, povratnik u osječki vezni red gdje zbog kartona nije bilo kapetana Žapera. U obrani je, spomenimo, debitirao Riječanin Ricardo Bagadur, koji s kaljenja u Italiji nosi čak i uspomenu na jedan nastup za Fiorentinu u Seriji A. Tek 39. minuta nosi prvi ozbiljniji posao za vratara Osijeka Kukića. Odlično se probio i pucao Toni kolega. Do poluvremena još iz okreta i iz daljine pokušava Špoljarić, a nezgodan je na drugoj strani ubačaj Dejaka iz Slobodnjaka. Osijek nije imao prevlast u igri, ali jest u broju prilika. Drugi dio utakmice tako je počeo ovim udarcem Štrkalja. A onda je u 52. upravo Štrkalj razigrao za Kajmakova, a 20-godišnji Moldavac završio akciju na pravi način za svoj prvijenac i vodstvo druge momčadi Osijeka. Pravog odgovora domaćina i dalje nije bilo, ovako je to u pravilu izgledalo. Akcija dobro krene, ali završi loše ili nikako. Osječanima sada to odgovara jer oni čekaju svoju priliku. U međuvremenu je iskosa potegnuo Štrkalj, pa iz daljine Kajmakov. A onda nešto konkretnije prijete u 72. minuti kad je šutalo nakon kornera probio stranu, Radeljić loše zahvatio loptu, a u naletu bio Kovačić i zamalo matirao vlastitoga vratara. Sve odvažniji napadi Kustošije nikako da rezultiraju pravom prilikom, kamoli pogotkom. Tek se u 85. Plazonja pored gostujuće obrane dobro izborio za udarac i bio je to pokušaj najbliži izjednačenju. Osijek 2 pobjedu je mogao začiniti u 90. Talis je presjekao brzo izbacivanje vratara i malo je nedostajalo da spektakularno pogodi. Bunili su se Osječani i da ovog zaleđa Štrkalja nije trebalo biti, što naša kamera nažalost ne otkriva. Štrkalj je za udarac na gol dobio i javnu opomenu sudca Majstorovića, koji se u pomalo komičnoj završnici protiv odugovlačenja igre od strane gostiju borio žutim kartonima, pa revolveraški potegnuo čak 5 komada u nekoliko minuta. Ali preći će preko toga u Osijeku, jer važnija su im na koncu prva 3 boda s gostujućih travnjaka. U ovako tvrdoj utakmici slaže se trener Skender, to je posebno vrijedno ostvarenje. Čestito bi svojim dečkima, stvarno su odigrali onako pravu jednu natjecateljsku utakmicu i to su sad ta gostovanja gdje ili ćemo se uhvatiti u koštac sa takvim utakmicama ili ćemo imati problema. Mi smo se onako baš uhvatili u koštac sa tim i jako sam zadovoljan kako smo na kraju priveli utakmicu kraju i kako smo odigrali tih 95-6 minuta koliko već. Čestitam mojim dečkima i čestitam i Kustošiji. Cijenim jako to što rade, što se bore, što idu maksimalno za sebe i stvarno jedna jako dobra utakmica. Žao mi je to i ovom ću prilikom to iskoristiti što nam kolega Bezer nije tu i stvarno ovim putem mu želim najbrži mogući oporavak i da se vrlo brzo vidimo. Prava prvenstvena utakmica, tvrda, teška, s malo prilika s jedne i s druge strane. Na kraju su oni zabili, iskoristili svoju priliku. Mi nismo imali baš puno prilika, ali nismo bili pravi i mislim zaslužena pobjeda Osijeka.